Donald Trump je sramota za američke političare. Dugi niz godina predsjednici Sjedinjenih država bili su ljudi koji su prethodno obnašali razne državne funkcije. Biden, Clinton, Obama, Bush, Reagan. Ti su pojedinci prvo napredovali kroz karijernu ljestvicu, postupno stječući važnije izabrane funkcije, a zatim su postali predsjednici. Donald Trump nije bio guverner, ni gradonačelnik, ni senator. Nije obnašao nikakvu državnu ili izbornu funkciju. Ali odmah je postao predsjednik. Jer američki političari, koji su cijeli život proveli na državnim funkcijama, nisu u stanju nositi se s krizom Amerike. Nitko se ne može nositi s tim, ni republikanci, ni demokrati. A onda je američki narod, nadajući se da će popraviti situaciju, za predsjednika izabrao poslovnog čovjeka, a ne političara. Stoga je Trump sramota svih američkih političara. Republikanci i demokrati, svi. Ali ni sam Trump ne može se nositi s krizom.